Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Financijski horoskop za 2025. godinu. Ko će doživjeti uspjeh ako financijske izazove? Godina 2025. donosi brojne promjene u oblasti financija za sve znakove zodijaka. Neki će ostvariti značajan uspjeh, dok će drugi se suočiti sa izazovima koji će zahtijevati veću pažnju prema novcu i pametnijim upravljanjem resursima. Povećanje plate, otkazi, sopstveni biznis i ulaganje u nekretnine, sve to čeka različite znakove. Kako će se financijska situacija odvijati za svaki horoskopski znak, poslušajte u nastavku. Ovan. Godina 2025. obećava da će biti izuzetno povoljna za vas, posebno na polju financija. Ako planirate investirati u nekretnine ili pokrenuti veće projekte, ova godina će vam pružiti povoljne prilike. Astrolozi savjetuju da ne oklijevate kada je u pitanju rizik na poslu, ali budite oprezni s prekomjernim troškovima. Ključni elementi za vaš uspjeh bit će planiranje. S pažljivim analizama i pravilnim upravljanjem sredstvima, ovnovi će osjetiti rast financija koji će im omogućiti ostvarenje dugoročnih ciljeva. Bik. Za bikove naredna godina donosi stabilnost i smirenost u pogledu novca. Možete očekivati konstantan priliv financija, ali savjetuje se da pažljivo pratite budžet. Nemojte dozvoliti da vas osjećaj sigurnosti uljuljka. Iako će vaše financije ostati stabilne, korisno bi bilo razmotriti strategije štednje i ulaganja, posebno u nekretnine. Ovo će osigurati dugoročni uspjeh i postaviti vas na put ka većem financijskom blagostanju. Blizanci. Blizanci će naredne godine biti ispunjeni inovativnim idejama vezanim za sopstveni posao. Astrolozi preporučuju da pažljivo razmotrite sve mogućnosti koje vam se nude, jer će neki od vaših planova biti vrlo isplativi. Ipak, nemojte žuriti sa realizacijom. Posao će zahtijevati ozbiljna ulaganja, kako vremena, tako i novca. Freelancing može biti zanimljiva opcija za blizance, jer će omogućiti fleksibilnost i priliku da isprobate različite ideje. Rak. Rakovi će proći kroz oscilacije u financijama u narednoj godini. Periodi nestabilnosti mogu izazvati zabrinutost, ali ne brinite, bolji dani dolaze. Da biste izbjegli nevolje, ključno je da se obuzdate s impulsivnim kupovinama i pažljivo pratite svoje troškove. Investiranje u edukaciju i dodatno usavršavanje može donijeti dugoročnu korist, čime ćete unaprijediti svoju poslovnu situaciju i pripremiti teren za stabilnije financije. Lav. Lavovima će naredna godina donijeti financijski rast, bilo kroz unapređenje na poslu ili povećanje plate. Lavovi bi trebali iskoristiti ovu povoljnu godinu za razvijanje sopstvenog posla, posebno ako je povezan s njihovim hobijima. Ipak obratite pažnju na svoje financijske obaveze, uključujući plaćanje poreza, kako biste izbjegli neželjene komplikacije koje bi mogle usporiti vaš napredak. Djevica. Djevice će u 2025. godini biti pozvane da ozbiljno pristupe planiranju svog budžeta. Kompetentno upravljanje novcem bit će ključ za postizanje stabilnosti. Izbjegavajte rizične investicije i oslonite se na analitički pristup kada je riječ o troškovima. Ova godina može biti izuzetno korisna ako pravilno isplanirate svoje financije, što će vam omogućiti da izbjegnete nepredviđene troškove i izgradite stabilan financijski temelj. Vaga. Vage će naredne godine imati brojne mogućnosti da prošire svoj krug poznanstava, što će im pomoći u ostvarenju financijskog uspjeha. Ne ustručavajte se potražiti pomoć ili savjet, jer ćete kroz međuljudske odnose dobiti dragocjene informacije i prilike. Ako planirate ulaganje, savjet je da prethodno posavjetujete se sa iskusnom osobom kako biste izbjegli greške. Škorpija.
Za većinu Škorpija 2025. godina će biti obilježena pokretanjem sopstvenog biznisa. Međutim, budite izuzetno oprezni s financijama. Svaki čak i najmanji trošak mora biti pažljivo planiran. Pogrešan potez može dovesti do ozbiljnih gubitaka, pa se savjetuje da svoje planove i uspjehe držite u tajnosti, dijeleći ih samo sa najbližim. Strijelac. Strijelčevi će 2025. godine imati priliku da prošire svoje horizonte kroz poslovna putovanja i saradnju sa inostranim partnerima. Projekti vezani za strance, kao i učenje nekih jezika ili kultura, donijet će vam izvanredne poslovne prilike. Astrolozi savjetuju da se fokusirate na obrazovanje i usavršavanje, što će povećati vaše šanse za uspjeh. Jarac. Jarčevi će 2025. godinu provesti dugoročnim projektima. Ovo je godina u kojoj će morati biti strpljivi, jer će rezultati vašeg truda biti vidljivi tek nakon određenog vremena. Ulaganje u posao sa pouzdanim partnerom može donijeti dugoročnu financijsku stabilnost. Ako ste spremni za dugoročan rad, uspjeh neće izostati. Vodolija. Nažalost, vodolije se mogu suočiti s gubitkom posla naredne godine. Međutim, ovo ne treba da vas obeshrabri, jer će vam se otvoriti nove poslovne prilike. Možda će vam promjena posla donijeti bolje financijske izglede nego što ste očekivali. Ovo je idealno vrijeme da razmislite o freelancingu ili poslovima vezanim za kreativnost. Ribe. Ribe će naredne godine morati više slušati svoju intuiciju kada je riječ o financijama. Ovo je odlična godina da svoj hobi pretvorite u profitabilan posao. Važno je da naučite kako pravilno raspodijeliti novac i investirati ga mudro. Ako budete pažljivi, ova godina vam može donijeti značajne financijske koristi. Godina 2025. bit će ispunjena izazovima i prilikama. Uz pravilno planiranje, većina znakova će moći ostvariti financijski napredak, dok će neki morati da nauče važnu lekciju o štednji, strpljenju i ulaganju. Pripremio Karić Leon, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.